živim vrlo stresno i već nekoliko godina živim u strahovitoj u strahovitom stresu. Situacija je totalno bezizlazna, uopće ne vidim nikakve šanse da će biti što se obećava već godinama, kako ćemo pogotovo pred izbore, od izbora do izbora, ništa se uopće ne događa, ništa se uopće ne mijenja, a sve je gore i gore, ljudi ostaju bez posla, situacija je katastrofa, ljudi su totalno razočarani, između ostalih spadam tu u te ljude i ja, ostao sam bez posla, supruga ne radi, ona ima tu socijalnu minimalnu naknadu nekakvih 800 kuna, od kojih je apsolutno nemoguće ni da imaš samo za kruh i najosnovnije potrebe. Znači, to je apsolutno, znači, niti za one osnovne higijenske potrepštine, apsolutno je situacija katastrofa i uopće ne vidim ove opcije koje nas do sada vodiju i što nam sve obećavaju niz godina. Ne vidim apsolutno da će tu biti ništa bolje dok neka druga opcija ne dođe ili neka treća opcija, jer imamo dve opcije, imamo opciju HDZ, SDP, HDZ, SDP, istina Bog da je HDZ daleko puno više bio na vlasti nego SDP, ali niti jedni niti drugi ništa nisu napravili da bi osjetio onaj mali čovjek jednu sigurnost, jedan normalan život, onu osnovne potrebe za život da može normalno živjeti od svoje plaće i da nije u strahu da će dobiti otkaz, kako će živjeti, da normalno može funkcionirati kad se ujutro digne, a ne kad otvori oči ujutro da je odmah u komi. Jer ne znaš uopće u tih sljedećih 24 sata šta će mu se dogoditi, pogotovo za one ljude koji su ostali bez posla, što se prijetuju zatvaranje vode, isključivanje električne energije, ako nisi kroz 2-3 mjeseca platio struju, odmah prijetnje dolazi, odmah ti dolazi isključivati i sve ostalo. Znači, totalna katastrofa i s obzirom na situaciju kakva je, svih ovih godina, apsolutno se ne vidi ništa da je bolje nego je sve gore i gore. A toliko nam se u medijima, ovi mediji koji su vjerovatno isto politički dosta izmanipulirani, isplaćeni, nemam pojma kako bi to moje mišljenje, sve je to u stvari, sve je to jedan politički lobi koji upravlja ovim čitavim sistemom od zdravstva pa da ne kažem u svim sferama života, pa čak i ulazi lagano i crkva unutra, tako da imamo da jednostavno nemamo pravu istinu. Mi samo živimo u nekim zabludama i onda kad dođu ti izbori, napunio nam se uši preko medija i od tih silnih političara, ovi svi obećavaju sve, a na kraju oni u biti gledaju sebe i uvijek su gledali sebe i svi od rata na ovamo, umjesto da svake godine pomalo idemo na bolje, mi svake godine idemo sve gore, gore, da više ne mremo ispod dna, treba nas još zakopat, treba nam dati svakom drugom lopatu da ovog sljedećeg zakopa. Jedino je to. I onda će ostati ovi koji imaju i njima će biti super. To je recimo jedno moje razmišljanje, jer ne vidim drugog razloga da bi drugčije i mislio. Totalna katastrofa. I dok će to ići, vjerovatno će ići dok se ljudima svijest ne probudi, a i pitanje ko će, ima dosta starih penzionera kojima je vrlo lako izmanipulirati ih. Oni su, malo im daš kakvu stotkicu, dve, i evo ti glasove za onu stranu koja priželjkuje, a hvala Bogu penzionera ima daleko više nego nas koji smo radno sposobni, a u stvari smo nesposobni ko oni invalidi, ne daj Bože, koji smo nepokretni,
Znači, ljudi su željni posla, ali od posla nigdje ništa, sve se raspada, sve se rasprodaje i totalno, a imamo državu da bi mogli živjeti ono, ne znam, druga Njemačka.